se mi već godinama susrećemo s nepravdama, s negiranjem genocida. Mislimo da mi, da pogotovo ako dođe Oskar, ako Bog da, da će agresor imati manje šansi da negira genocid. Nadam se da će ovaj film Kovadi Saida uraditi isto što je uradio film Schindlerova lista za holokaust, da je probudio interesovanje čitavog svijeta i da je od tada nastupila velika promjena na sceni. Da jednostavno holokaust, priča holokaust postala jako važna i u obrazovnim sistemima. Izvedili smo dovoljno i autobusa i kamiona, bit ćete premlačeni do kladnika. Memorialni centar kao institucija postoji kako bi se očuvao sjećanje na žrtve genocida, ali on ima i još jednu veću ulogu, a to je borba protiv negiranja genocida. Sad će obilježavanje 26. godina od genocida, mi još uvijek imamo kao nikada do sada negatore genocida i to na svim nivoima, na lokalnom, regionalnom, kako i na međunarodnom. Ovaj film je došao možda u najbolje moguće vrijeme kako bi podsjetio javnost, pogotovo svjetsku, na ono što se desilo ovdje. Desno, svi ranjeni desno idu.